I ove godine početkom kolovoza na Vinkovačkoj banji će se održati još jedna divlja liga. Vaterpolo natjecanje koje je u Vinkovcima utemeljeno prije 21 godinu ponovno će svim posjetiteljima pružiti izrazito zanimljive utakmice. Ideja je nastala posve spontano kroz rekreativno igranje vaterpola. Igra nije rezervirana samo za muškarce, stoga u njoj mogu sudjelovati djevojke, a jedna od sudionica divlje lige je i Nika Brdar. Četvrta je već godina da igram. Ne znam ni sama kako sam se odlučila, dobra podloga, plivanje i rekla sam zašto ne isprobati vaterpolo i ide na kraju. Ovogodišnje izdanje zakazano je za subotu 5. kolovoza, a svi koji bi se htjeli okušati i odigrati divlju ligu mogu se prijaviti vrlo jednostavno na šanku kafića na banji. Tradicionalno sudjeluju 4 ekipe, a pravila su lako pamtljiva. Igra se 6+1, 7 minuta po 4 puta. Prošle godine okupilo se 40 do 50 igrača, što je jedan zaista lijep broj jer se na koncu sve svodi na improvizaciju. Podsjetimo kako se laskovom titulom pobjednika divlje lige prošle sezone okitila ekipa Čika Sale, koja je u finalu s rezultatom 8-4 svladala Somovez Banje, ujedno i organizatori natjecanja. Ukoliko neko nema svoju ekipu, taj problem se vrlo lako riješi. U slučaju da neko nema, uvijek treba imati zamjena, a može neko uskočiti iz druge ekipe, najmanji problem. Dobra zabava je u svakom slučaju zajamčena. Oni koji nisu zagrijani za rekreaciju i igranje vaterpola za svoje favorite navijače iz hladovine kafića. Subota, pogotovo ona sunčana, izvrstan je dan za boravak na otvoreno uz rekreaciju i dobre utakmice, a divlja liga upravo to i nudi. Organizatori su prošlogodišnjim jubilarnim 20. izdanjem bili i više nego zadovoljni, a za ovu godinu gaji se nada kako neće biti odgoda zbog nepovoljnog vremena kao što je to bilo prošle godine. Za one najbolje osigurane su pehari i medalje, a oni koji žele odraditi pokoju probu mogu to učiniti svakim danom od 17.30 kada se ekipa okuplja na banji i igra vaterpolo.